Pozdrav ljudi, ja sam Mare Miletić i javljam vam se s Tenerifa. Ne znam ono, vjerujete li u čuda? Ja stvarno vjerujem u čuda. Tenerifi, Kanarsko otočje, predivan otok, predivna cijela priča. I moram vam reći kako sam ja završio na Tenerifima prije neku godinu, što bi se reklo, ni kriv ni dužan. Pisao sam za Novi list. Tadašnji urednik Robert Frank, koji voli slobodu i koji voli različitost, dovukao me u Novi list, da Novi list ne bude samo, pa ajmo reći u jednu ruku, ono jedna samo opcija. I stvarno mi je Frank puno pomogao. I tu sam pisao godinu dana svoje kolumne, dotakao sam pa srca brojnih Riječana koji su mi se javljali, ne samo Riječana, nego i ljudi iz cijele Hrvatske. I onda tako, došli smo do nekih neslaganja, ljudi su mislili da ne smijem nešto objaviti, ja sam to objavio kolumnu, odnosno nisam je objavio. Objavio sam je na privatnim svojim mrežama i prestao sam pisati za Novi list. I onda mi se javio jedan Riječanin koji dugo, dugo, 30 godina je radio u daleko, daleko zemlji i ono, u životu nisam upoznao čovjeka, našli smo se na kavi i kaže on meni, Marine, pratim te već duže, čitam tvoje kolumne, znam što radiš sa skautima. I sad ono, priča ono čovjeka u godinama, ali dobro, dobro se drži, fanj je Paričan, domaći čovjek naš, i kaže on meni, kad si bil sa ženom negdje sam, jeli s njom? Ja kažem, a čovječe ono, šta ja znam, idem svako ljeto na kamp ono s njom, 10 dana, pa na neki izlet. On kaže, Marina, šta to sa skautima? Kažem, pa da, ono, skauti, moji klinci i žena. Kaže on meni, ne, sam sa svom ženom. Ja kažem, okej, okay, nemam pojma, i onda ono, shit, nikad jeli, ne, ali dobro, tek ono, posljednje vrijeme i radim dosta i osim posla u školi i nekoliko drugih honorarnih priča i svašta nešto. I kaže on meni, dobro, kaže on, mi popili tako kavicu, čućemo se za koji dan. Mi se opet nađemo za koji dan, opet neka priča, on kaže, volio bi upoznat tebe i ženu, mi opet priča. I kaže on meni, šta radite, kako ti je raspored ljetni, ja mu to objasnim i t. Kaže, ajmo se opet naći za koji dan. I mi opet, ono, fora neki ono čovjek, našli smo se negdje svjetonazorski, pričamo. Kad on dođe, ne znam, treća, četvrta kava s kuvertom i kaže, Marine, ovo je poklon od mene za tebe i ženu. I ja ono, šta sad, ono, otvorim kuvertu, ono, šta, karta za Tenerife. Karta za Tenerife, čovječe, ja ono glava, Bože, je lutba namještaljka neka, hoće me neko sad, hoću zvršiti ono na indeksu, ono nešto, ali ne, dakle, još sam rekao, čovječe, pa nisam ja siromašan, ono, radim dva posla, tri, pa neću ti ja uzet to. I on kaže, ne budi bahat, ne budi ohol, pomažem ja i siromašnima, onima koji su veće potrebi od tebe, ali ovo osjećam da moram dati za tebe i za tvoju ženu, za tvoju obitelj. I da skratim priču, završim ja sa svom Danielom prije par godina tu na Tenerifima. I onda smo opet skupljali banku da dođemo za novu godinu ovdje s prijateljima. Inače, sjajna priča, imate aviokarte od 250, pa ako kupujete zadnji čas, onda čak 400 ili 500 eura, ali može se naći jeftinije te karte, zavisi od kuda idete, Beč, Venecija ili kako. Za Tenerife presjedanja bla bla, a smještaj ovdje je vrlo pristojan, imate ga ono po 100, 150, 200 kuna, dakle na dan, ništa nešto posebno, cijene su kao i u Hrvatskoj. Nevjerojatna priča s ovi Tenerifi, od velike stijene do Teida, do ma ono, baš su posebni. I htio bih vam još nešto reći, mislim da je jako važno da ne pazimo što će susjed reći. Znate, to što će susjed reći, što će ovi reći, što će oni reći, što će reći baba, što će reći dida, što će reći učiteljica, što će reći neki prijatelj, što će reći poznanik, što će reći ljudi koje ono mi ni ne poznajemo u našim životima, što će ovi, što će oni, pa to je ubojica snova. Što će susjed reći, to je ubilo više snova nego, ne znam, sve ubojice snova koje postoje na ovome svijetu. Čovjek idi za srcem, živi ispravno po svojoj savjesti, budi čestit i pošten, nemoj krast, ono, budi kako treba, ono, živi po svojim idealima. A
što će susjed reći? Boli te John s mekim dž, a John je uvijek s mekim dž. Samo želim naglasiti apsurdnost toga da uvijek brinemo, a šta će taj neki drugi reći? Oni koji vas vole, voljet će vas baš takve kakve vi jeste. Oni koji vas ne vole, što god vi napravite, što god vi učinite, kako god se vi pokušali opravdati, uvijek će biti sve isto, jer ti ljudi vas nikad neće zavoljeti, mislim ono. Dakle, budi svoj, čovječe, budi svoj, živi svoje ideale, živi svoje snove i idi za srcem, idi za svojim srcem. Hitaj tamo gdje osjećaš da moraš ono trčati i ne brini se za sve te ljude koji dolaze s lijeva i desna. Kao što je rekao dobri papa, ono 23. bacaju na nas kamenje. Život je prekratak i ne možemo se osvrtati na one koji bacaju na nas kamenje s lijeva i desna. Mi moramo ići naprijed. Čemu je još fora putovanja? Putovanja je fora u tome da upoznajemo različite ljude, da upoznajemo ljude koji ne pripadaju našoj kulturi, našoj vjeri, našoj naciji, da upoznajemo kako je Bog stvorio predivnim ovu zemlju, predivnom ovu zemlju, kako je ona fantastična i kako, znate ono, pa nije samo ono, moja haljina najljepša i nijedna druga, mislim ne nosim haljine ili ne, nego evo, prekrasan je taj svijet stvoreni, predivan u svakom svom pogledu i ta putovanja u stvari šire horizonte, otvaraju nam naše neke misli i mi u stvari možemo lakše shvatiti kako smo mi maleni u tom svemiru, kako smo mi maleni na toj planeti, kako je život stvarno kratak, kako ga treba živjeti s punim plućima, kako treba stvarati i kako bi trebali izaći iz tih naših kutija u koje nas tako rado drugi stavljaju da bi njima bilo lakše. Dragi ljudi, dakle, budimo slobodni od svega, budimo slobodni od grijeha, budimo slobodni od navezanosti, budimo slobodni od svih onih koji nas žele usmjeriti da idemo samo tom stazom s kojom želimo kročiti i ono, budimo svoji, zato nas je Bog stvorio da budemo baš to slobodni i da budemo svoji. Zima je ovdje, ali je ljeto, vidite da se ljudi kupaju. Ja sam stavio jaknu jer sam zaboravio uzeti drugu rezervnu majicu, tako da poslije mogu snimiti još koji vlog sa tom majicom, da nisu sve iste majice ili sa Tenerifa. Pa malo sad se znojim ispod ovoga, ali bit će sve okej. Okay. Nekih je 22, 3, 4 stupnja sada, a preko dana zna doći do 27. Ocean je nekih 22, 21, 22, ljudi se kupaju, skroz neki drugi svijet. Hvala vam svima na potpori, hvala vam što ste se subscribe-ali na moj YouTube kanal. Prešli smo 14.000 pretplatnika i vjerujem evo da ću biti vaš prozor kroz koji ćemo onda svi skupa i vi i ja staviti svoje glave, upoznati malo drugačiji svijet i rasti svi skupa zajedno kao prijatelji. A ono, gdje nas Bog vodi, nemam pojma, prepustio sam mu se, pa neka on vodi tamo gdje hoće, mi smo spremni. Pozdrav, dragi ljudi.